ja bih se zahvalio za svu kaznu čast, za ono koja je ovdje prisutna, a zahvalio se posljednici s kom tolije Damir Efendi, zato što nam je našao slovo do prijetvorno i mene pozorije da budi ovdje domaćin. Ja bih se zamolio da, kao što je radio u prijedru koji je ovdje često imao, da nastavi raštiti posao kako je radio, jer neće se zašao da li je žala njegovog poslanika i vjerici prepoznaju tu pisanu. Tako mi je drago da mi sam je želija kazati da je ovaj tvoj džepa već prepoznao tvoju drugu. Tako mi je džepa što je ovo tomo znači znači i jasno je odvijenio ovo sada za tvoju. Tako da budemo ga reći i samo ostane časne želijace potrebe na ovaj tvoju. Allah'a emanet olun.
Ну что,